Šampionski pozdrav ljudi, moje poštovanje za sve vas, evo nas na kanalu, ima analiza evo nas u novom videu. Video u kome ćemo se baviti naravno čime drugim nego do uh, novim pojačanjima uh, Crvene Zvezde. Uh, vidjeli ste, vjerujem i pratite ovih dana, dakle jako veliki broj igrača se dovodi u vezu sa Dolskom Zvezdu. Naravno, nažalost ima priča o tome da će neki od momaka koji su trenutno uh, igrači Zvezde da odu iz kluba, što je zaista onako jedna ne baš tako dobra stvar, jedan od tih za koga smo negdje manje više, možda jedini trenut u Zvezdi, za koga možda budemo nakon nekom najvećem procentu sigurno da će nažalost dodao iz zvezdi. samo je pitanje vremena, kand jeste, jeste Hvang. I iz tog razloga, naravno, Zvezda kao klub već ima nekoliko alternativa, nekoliko opcija koji se u ve... dovode u sa Zvezdom, jedan od njih jeste i Slovenac. Timi Max Elšnik. Dakle, jedan zanimljiv igrač, igrač sa zanimljivim prije svega imenom i prezimenom. I igrač koji dolazi iz susjedne Slovenije, na neki način susjedne, ali igrač koji je čak igrao na evropskom prvenstvu u Njemačkoj, to je igrao jako dobro za reprezentaciju Slovenije, igrao u tom njihovom sistemu 4-4-2, gdje ga je Matijaš Kek koristio u svakoj utakmici, u sve jednoj utakmici igrao, neke je izlazio iz igre kada je već bilo potrebno određene svježine. Međutim, radi se o momku koji je već koliko čini mi se, ako sam uspio dobro da nađem podatke, posljednje tri godine član Ljubljanske olimpije. Sad, on je igrač koji igra u centralnom dijelu terena, dakle klasični je veznjak, međutim šta to danas znači klasični veznjak kada vi prosto svakom veznom igraču ako i kome ako i jedna pozicija u futbalskom timu danas posjeduje više uloga koje može da pokrije ili koje mu se daju, to su centralni veznjaci. Dakle, centralni veznjaci mogu da igraju nekih 7-8 različitih uloga u timu, međutim, ajde da se držimo onih opštih stvari, opštih podjela, to su da li je šestica, da li je osmica, da li je desetka, vidjeli ste da on na svojim leđima nosi broj 10, međutim on je igrajući za Sloveniju na ovom prvenstvu zbog stila e, i od, opredeljenja igre mateža Keka bio sve samo ne desetka, <laughs> jeli? E, u Zvezdi će imati nešto skroz drugačiju, vjerujem da će imati malo drugačije uloge i nešto skroz drugačiju igru nego što je bilo sa Slovenijom, mada i ovo iskustvo koje je on stekao zaista igrajući Sloveniju je itekako dragocijeno i dragocjeno. ja vjerujem da on kao takav itekako može da pomogne zvezdi, ali ali moram da kažem jako jednu jako važnu stvar i moram da se ogradim prije svega, radi se o igraču koji upravo zbog tih uloga je malo drugačiji tip igrača od Hwanga spomenut ću i koji je to razlog. Ajde prije svega da spomenem par nekih stvari koji su, uh, koji su važni kada je on u pitanju. Jer je Elšnik igrač koji evo, ima 26 godina, ima već neko iskustvo igranja. Uh, dakle, ima, ima jedno jako fino iskustvo igranja. On je prije svega karakterisan kao neko koji je jako talentovan igrač. Iz tog razloga igra u Engleskoj u nekoliko klubova. Ajde, to neću da vam zamram s tim. Vjerujem da sami možete dodati na Wikipediju gdje je već transfer mark gdje god pa da pronađe te podatke. Ono što je meni jako bitno da iznesem ovdje vama kao, kao neka odrednica u tome koliko on može pomoći i biti igrač od pomoći u zvezdi ili ne su sljedeće. Dakle, Timi Max Elsnik ima 26 godina. Dakle, radi se o koji ima 26 godina, koji je visok oko 180 cm, ima evo 65 kg, dakle, dosta dobro tijelo za visinu što je s početka. Inače, ono, ono, što kod mene, meni kod njega najviše se sviđa jesu te njegove fizikalije koje ćemo spomenuti. I treba reći da je on, on igrač koji igra u Olimpiju, u Olimpiji igrao, dakle, samo u prošloj sezoni je postigao 10 golova, stvaruje 6 asistencija, što nije loše ne da nije loše čak i dobro e, neka to prenese i u zvezdu sigurno da će nešto toga da se nađe i, na, i u evropskim utakmicama a treba reći da je protiv reprezentacije srbije upravo bio on taj koji je napravio tu jednu asistenciju kada su slovenci poveli sa jedan nula iz onog kontranapada dakle u onoj analizi što smo radili ima video analiza na ovom kanalu dakle mislim da su tamo bili ilić i veljković na njemu on je između njih uspio da protivi tu loptu ovamo i da, da čini se karnični pohodi post, postigne pogodak. dakle kao što rekoh na euro je odigrao sve utakmice međutim u olimpiji dakle u te tri sezone igrao je i europske utakmice i ono što je jako važno jeste da on ima kontinuitet igranje čak dobrih nastupa za olimpiju i e, dobra stvar jeste da vjerojatno on sada kao tip igrača kakav jeste i sa ovim iskustvom koji je imao Olympiju u ovom kontinuitetu, što je jako važno reći u ovom kontinuitetu koji je imao, možda je upravo sad baš zvezda klub koji će ga podići na viši nivo. Ajmo još dalje u njegovo obrazlaganje njegovih potencijala. Dakle, njegova pozicija je centralni vezni. Ima i defanzivne uloge, i ofanzivne uloge. Dakle, kao što rekao, fizikalije posjeduje mobilnost, dosta je pokretljiv, vidjet ćete kad svuku da iz tog razloga i cijenio Mateške, Škeka, on je, je napravio jednu mobilniju u Sloveniji. to je nemoguće kopirati ako nemaš baš igrače takve kao što je uh, Kek imao, jedan od tih je sigurno Elšnik, tako da uh, i samim tim ovo što sam vidio generalno kod njega u njegovom futbolskom tom uh, kvalitetu, arsenalu, uh, dakle naravno te fizikali ta mobilnost nešto se ističe, dakle dosta, ima, onako vi kada ga vidite on je snažan igrač, kvalitetan igrač, dobar za duel igru, uh, Međutim, uh, ima i ta neka ubrzanja, agilnost, spretnost, okretnost, i, i, ima i taj nekakav sprint i za tu svoju snagu je dosta pohretljiv što je dobra stvar. Međutim, prije što krenem u priču o tehnici, o generalno onome što, što vidim kod njega u tehnici, treba reći da, ajde, to već možemo sada da pričamo o tome, koja je između među njega i Hwanga. Uh, I ajde, prvo ćemo da kažemo o tehnici pa onda ćemo da, da, da zaključimo s tim. Dakle, kad je pitanju tehnika, on im posjeduje dosta dobru kontrolu lopte, pravi kratke pasove, nije sad baš igrač koji će često dati te neke lopte ka naprijed, dakle u otvore i sl. Ima i toga, ali ne toliko frekventno, ne toliko često, što je opet na neki način možda i iz razloga je često bio šestica i osmica, pa i nije dolazio priliku, a kao desetka vjerujem da imaš više, više imaš dakle tog e, vremena da kažem da se to tako nešto uradi i, i ispoštuje, prije svega dobiješ loptu pa možeš da odradiš to kako gore više, frekventnije si bliže golu, pa je iz tog razloga, dakle, ali pasovi su mu dosta tačni, zato što su pretežo kratki u sve četiri strane, kada ih i upućuje. Dakle, ono što je jako važno, ima ga često u prostor, prostoru. Često se obacuje, često dakle, pokrije veliki dio terena, pa čak i dođe gore. Možete ga vidite iz, u ulazcima iz drugog plana, da se pojavljuje, da završava to. Mnogo je, on ima jak šut, zaista jak šut, međutim, dosta precizan šut u unutrašnjom stranu hrpta stopala. Dakle, takozvanim gađanjem. Imate precizno ciljanim gađanjem. Unutrašnjom stranom imate punim, dakle on tom unutrašnjom stranom, dakle kad god se ubaci gore, ako mu dođe povrtna lopta, možete računati da je to u 90% slučajeva gol. Kada se pojavi? Iz tog razloga u sistemu, 3-4-2-1, on također da može da bude jedan od te dvojice iza napadača, sa nečim sasvim drugačijim što bi on donio u igru sa svim svojim kvalitetom, a možda da bude naravno 3-4-2-1, jedan od te dvojice u sredini među tom četvorkom. Dakle, među tom četvorkom, ta dvojica u sredini. 4, 2, 3, 1, također možda biti dva zadnja vezna i možda bude ta desetka ispred, apsolutno. E sad, šta je također jako dobra stvar? On, dakle, upravo sad, dakle, da spomenem tu razliku između njega i Hvanga. Dakle, Hvang je igrač koji je također dosta mobilan kao i on. Međutim, igrač koji mnogo trči, mnogo se kreće bez lopte i voli da daje lopte kroz otvore, voli da daje te pasove vertikalne, voli da opući, to smo na kraju krajeva vidjeli u ovoj utakmici, premjerovno je koju je Zvezda dobila Uh, ekipu jedinstva sa UBA imate na mom kanalu također dakle, tu, uh, tu analizu I up, u, upravo, možda je upravo momena da vas pozovem da dođete na patroni i prije svega da se subscribeujete na kanal Lijema analiza i hvala vam mnogo za podršku. Uh, Lajkujte like svaki video, izuzetno je bitno, hvala vam za to. Dakle, uh, Hwang je ta vrsta igrača koja, koja dakle, ima uh, tu igru, mnogo radi u igri bez lopte, mnogo se kreće. Kada dobije loptu, voli vrlo često i brzo da je se riješi. Dakle, igrač je poteza, igrač je pasa. Dok s druge strane, Elšnik je neko ko voli da zadržava loptu. I on ima jedno jako veliko samopoznanje koje sam primijetio kod njega. Što je jako dobra stvar, naravno. Dakle, e sad, da li je glupo da ga poredim sa nekim Zinedinom Zidanom, ali znamo da, na primjer, nekada se prije futbol igrao tako, da danas igrači takvi ne postoje kao što na primjer Zidane koji je volio, danas imate mnogo takvih igrača u nižim ligama, dakle koji je volio na primjer da zadrži tu loptu i da ima samopoznanje da mu stvarno često odbije da je često, da je često ima kod sebe. E upravo Elšnik je jedna vrsta takvih igrača, dakle ne govorim sad da je on tipa kvalitet dana, ali govorim da je on prije svega igrač koji dakle, radi ono nešto blisko što je radio Zidan. I ne zovem ga ja sad ovdje novim Zidanom, niti ću tako nešto napisati u videu tamo posla, nego hoću da kažem pravi samo paralelu da je on igrač koji voli loptu, voli lopta kod njega i voli, dakle, samo pouzdano da se upušta u igru jedan na jedan, da ima te driblinge, bilo gdje se nalazi i uopšte ne preza od toga da izbjegne dribling, dakle, prosto igrač koji uđe u dribbling, upusti se u dribling i, i loptu i kada negdje tu izgubi, ona se negdje ima tu neku moć da mu lopt opet dođe. I to je negdje dobra stvar. E sad, naravno, mnogi teoretičari futbala će danas da smatraju, oni pobornici Guardioline, <coughs> pardon, stila razvoja futbala i kretanja u kom pravcu ide njegov futbal, e, nisu ljubitelji takvih igrača, ti igrači neki način usporavaju igru, međutim ti igrači mno, mogu da, da naprave mnogo od tih nekih dobrih kvalitetnih pazova, jer imaju viziju. E, dakle, u svi, oni kada ispuste glavu i kada ulaze u dribling, oni uvijek znaju, gdje, uvijek znaju gdje treba da daju loptu. I ako on navuče na sebe nekoliko igrača, pa iz, izvuče tu loptu negdje, napravi kakav pas, nakon što dobije dribbling, prođe, ne znam šta, tu mogu da se razvijaju jako dobre, ne samo kontranapadi, kad dođu do njega lopta, nego i mnogi izlasti iz započinja napada, naročito iz organizacije napada. Jer imat ćete protivnike jako često koji će, naročito u europskim utakmicama, da možda baš njega prepoznaju kao pressing okidač ili eventualno pas ka njemu kao pressing zamku i onda on sigurno da tu može na taj način da ukoliko se reši te lopte, može i da upodne u problem, apsolutno, ali može isto tako da zadržavajući tu loptu, da ako već izvuče, dakle prije svega tu loptu ka, na neku tu sigurnu stranu, da tu možda bude jako mnogo prostora za zvijezu, za te neke dakle, e, prosto neke situacije ofanzivne gdje on može naravno da prije svega pomogne cijelom timu, cijeloj ekipi. E sad, naravno, mnogo više pravaca postoje u kojima će on da se razvija, na primjer, ukoliko bi došao u Zvezdu, u zrelim je godinama i sve zavisi od toga opet, kao i svi igrači koji kad dođu u Zvezdu, šta će od njih da traži Vladan Milović. Međutim, e, veoma zanimljiv igrač, iskusan igrač i na kraju krajeva, pazite, Slovenija je napravila vrhunski rezultat, vidite da Zvezda ne može dovede dr Drkušića koji je, jeli, potpisuje se dakle, cijena skočila trostruko, koliko već, petostruko. Elšnik je igrač koji sa ovim godinama koji ima, sigurno da može još isto tako i da napreduje, baš u jednom ovakvom klubu kao što je Zvezda. I sigurno da na kraju krajeva zvezda s njim također može fino i da zaradi, a vjerujem da može da profitiraju u igru. Iako, ako mene pitate, iako je ovaj momak, dakle igrač koji mnogo bolje kontroliše loptu i želi loptu i na neki način možda, a, a ima sigurno mnogo toga više i kvalitetnije da ponudi i u evropskim utakmicama s tom loptom, s kontrolom lopte, s loptom nogama, iako je dakle, Hwang igrač koji prosto voli da na prvu, na drugu i da se više kređe bez lopte, ja bih ipak volio da Hwang ostane, ali vidit ćemo što će se ušte, dešavati u narednim danima. Naravno, ja vas pozivam još jednom da lajkujete svaki video, da se subscribeujete na kanal Ima Analize i naravno pišite do, dole u komentarima kako je vaše mišljenje o tome, o samom Elšniku i da li ste za ovom on pojača Crvenu zvezdu. Toliko od mene za sada, špijoski pozdrav!